jedan mladi čovjek nije imao mogućnosti prisustvovati utakmici, da kako radi se o mladiću Marinu, Savez je donio odluku da pomogne toj obitelji. Mi smo već jučer bili putem naše delegacije i direktno telefonsku vezu sa obitelju i familiju i Savez će svakako i financijski pomoći ublažiti koliko je naravno to moguće kad roditelji izgube sina. Teško da je to praktički to nenadoknadivo, ali naravno da ćemo im pokušati pomoći, ne samo pokušati, nego ćemo pomoći u ovom drugom dijelu koje je u materiji financija, da i ta obitelj lakše su težinu toga slučaja izdrži. Da li je moguće izorganizirati da se na utakmici protiv Poljske izrazi minutom šutnje poštovanja prema datom gospodinu? Mi smo već se upustili u proceduru i ovo je jedno međunarodno natjecanje kojeg je pod navodnikom vlasnik UEFA i mi ćemo svakako inzistirati na tome da se dozvoli i dopusti manifestacija koja je uobičajena u takvim prilikama i nadam se da ćemo u tome uspjeti. Hvala.